Želim vam dobar dan na naš današnji webinar o izazovima investiranja tržištu kapitala. Milana, izvoli. Tema je tržište kapitala, ono my favorite, kako bi rekao, nešto što volim i u čemu smo evo, već skoro 30 godina kao FIMA unutra zajedno. Jedan svijet koji ima svoja pravila, koji ima svoju autonomnost i kojeg mnogi pokušavaju dokučiti kako bi na njemu ili nešto naučili ili nešto zaradili, ali nije to tako jednostavno zato jer zaista je tržište kapitala jedna potpuna autonomna struktura svijeta koji funkcionira po svojim pravilima, koja jesu poznata, ali danas ćemo malo više o njima pričati. Mario Gatara je analitičar i čovjek novog vremena, ekonomist. Sve ono što nisu ekonomisti starog kova, za koje je starao još davno Deming rekao sredinom prošlog stoljeća, da su to samo individue bez stava ako nemaju podataka. Mario Gatara je upravo sve suprotno toga, on je data analist, bavi se cijelo vrijeme i istražuje i analizira situacije i ne izreče ništa ono što nije potkrijepljeno dobrom statistikom. Sad smo upravo u jeku američke predizborne priče koja je upravo sad završava i tu ima svakakvih razmišljanja. Koliko zapravo takvi događaji koji su veliki utječu na tržište kapitala i da li oni imaju neke dublje ili nemaju dublje posljedice? Već dva dana sam uronjen u CNN, gledam to, fascinira me naravno cijela priča, ali iz perspektive tržišta kapitala, osobito na duži rok, to ne čini neku preveliku razliku. Do sada sadašnje iskustva pokazuju da je posve pogrešno temeljiti investicijske strategije na temelju zbivanja na političkoj sceni. Kako kod nas, tako čak i u Americi. Bez obzira što predsjednik tamo kroji fiskalnu politiku i zapravo je jako bitan faktor na tržištima. Ovo je Dow Jones Coal Index od trenutka kada je Donald Trump dobio izbore. Dakle, Donald Trump je obećavao renesansu proizvođača ugljena, nije baš sklon čistim izvorima energije i ovo je epilog te priče. Dakle, totalna katastrofa za proizvođače ugljena. S druge strane, Donald Trump osobito ne vjeruje u globalno zatopljenje i u obnovljive izvore energije, međutim, ovo je priča sa dionicama solarnog sektora. Unatoč činjenici da je Donald Trump sjedio 4 godine u Bijeloj kući, oklada na ugljen ili kontra solara bila bi za investitore katastrofalna. Ja mislim da to puno govori. Snježana je danas direktorica FIMA Vrijednosnica, počela je kao pripravnica u toj kući 2002. godine kad je završila fakultet i kroz rad u svim zapravo segmentima jednog takvog investicijskog društva ona je zaista upoznala sve dijelove kako i na koji način funkcionira brokerska kuća i kakvi su odnosi i što se sve događa sa klijentima. I Snježana, kakve stvari se događaju vezane uz ovu zadnju korona krizu, odnosno na koji sve način ljudi reagiraju na COVID-19, posljedice krize? Koronavirus je i dalje glavna tema u svijetu. Pandemija je u stvari donijela najveću globalnu ekonomsku krizu nakon Drugog svjetskog rata, drastičnim smanjenjem poslovnih aktivnosti. Najveći problem kod krize je u stvari jedna sveopća neizvjesnost i nemogućnost procjene koliko će kriza dugo trajati. Financijska tržišta su inače vrlo osjetljiva na nekakve eksterne događaje poput ratova ili u ovom slučaju pandemije, pa tako investitori u stvari na prvu reagiraju rasprodajom dionica i u takvim situacijama se uglavnom vraćaju nekakve manje rizične pozicije poput obveznica ili bankarskih depozita. Rasprodaja je na početku utjecala na velike korekcije burzovnih indeksa u cijelom svijetu, pa bi ja s vama podijelila jedan usporedni prikaz relativnog kretanja najpoznatijih američkih sa Stoxx 600 panevropskim indeksom i kretanjem regionalnih indeksa od početka godine. Znači, ovo je jedan graf iz kojeg je vidljivo kako su svi indeksi u prvih mjesec dana od početka pandemije pali za nekakvih 30%. Pritom se tu Crobex spustio na razine pri kojima se nalazio na vrhuncu financijske krize, još tamo 2009. godine, dok je nakon toga uslijedio jedan oporavak koji je bio najizraženiji u Americi, što je posebice vidljivo kod kretanja Nasdaq 100 tehnološkog indeksa. Zašto je tome tako? Pa u stvari je pandemija stvorila vrlo turbulentno okruženje koje je dovelo do promjena u ponašanju potrošača, od načina rada kod kuće do sve većeg korištenja tehnologija, što je dovelo do izvanrednog rasta cijena tehnoloških divova koji su nakon toga povukli
američke indekse. U tom smislu je američko dioničko tržište ponovno nadmašilo evropsko, a prema meni tu razloga ima nekoliko. Znači, na evropskom dioničkom tržištu u stvari prevladavaju ciklični sektori poput banaka i energetskih kompanija, a koje u principu slabije stoje tijekom ekonomskih kriza. Također je velik broj evropskih kompanija najavio i rezanje dividendi, a investitori su i dosta bili razočarani iznosom monetarnih i fiskalnih poticaja s obzirom da se Evropa ipak suočava sa najdubljim recesijom, ajmo reći, u nekakvoj modernoj povijesti, a da ne kažem da se tu suočava i sa Brexitom, jer ne treba zaboraviti da je u stvari britansko gospodarstvo veliko, drugo u Europi, a šesto u svijetu. Melita je bila vrlo uspješna direktorica Varaždinske burze, a zadnjih 10 godina se bavi zapravo edukacijom na Zagrebačkoj burzi nakon pripajanja tih dviju institucija u jednu. Suština onog što treba biti na tržištu kapitala je da se treba uključiti sa znanjem, a u biti ne samo sa špekuliranjem bez nekakve podloge. Pa Melita, koje su to danas bitne važnosti i edukacije u ovoj dinamičnoj promjenama svim kojima se događaju i na koji način zapravo te nove komunikacijske tehnologije omogućavaju da to znanje puno dublje prodre prema ljudima? Svakako je znanje ono što nam svima treba i zanimljivo je promatrati kako i zadnji mjeseci uz više online tehnologije u edukaciji nose promjene. To konkretno evo na Akademiji Zagrebačke burze znači da smo u ožujku još održali seminar u učioni, a od travnja održavamo online. Tako da iskustva su doista izvrsna. Od Osijeka do Dubrovnika polaznici su vrlo brzo prepoznali prednosti educiranja bez putovanja. No ono što je nas posebno razveselilo je što se to prepoznalo i izvan Hrvatske, konkretno u Podgorici. Evo, baš prošli tjedan Montenegro Berza i Zagrebačka burza potpisale su sporazum o suradnji radi unapređenja znanja sudionika tržišta iz Crne Gore. I evo, jučer sam dobila popis 10 polaznika iz Crne Gore za seminare u idućih mjesec dana na Akademiji. Tako da to više nego dovoljno govori koliko je ovo razdoblje doista otvorilo prostor za unapređenje edukacije i polaznicima u Hrvatskoj, a izvan nje, a i rado se sami tako educiramo. No mi smo to koristili i prije pandemije, recimo preko 10 godina tko god želi, može uz online igru, virtualna burza je naziv, oprobati se kao virtualni investitor. Znači, to koriste i srednje škole i ekonomski fakulteti, no sve ukupno je i sa individualnim investitorima preko 23.000 natjecatelja do sada educiralo se kroz tu igru. Ivan Stojanović je iskusan financijski savjetnik koji već 10 godina karijere radi bilo za britanske, bilo za hrvatske, slovenske ili kao što sada trenutno radi za CM Equity iz Njemačke. Ivan isto radi isto vrlo posjećene i vrlo uspješne edukacije. I koliko tebi, Ivane, one pomažu u tom poslu tvog redovnog investicijskog savjetovanja svojih klijenata i kako to zapravo izgleda kod vas? Edukacija je najbitniji dio u cijelom ovom investicijskom procesu. Ja sam napravio zadnje 3 godine što uživo, što online preko nekih 200-tinjak radionica. Dosta su te radionice interaktivne, jer uglavnom tu prolazimo onaj praktični dio što svakog zanima. I jednostavno, kako nam dolaze razni profili investitora, najbitnije je da svaki ponaosob napravi sam svoj profil investiranja. Odnosno da odredi svoje neke karakterne crte kao što su rizik, vremenski horizont na kojeg investira, jer bez ta dva parametra po meni nitko ne bi trebao nikad kupiti dionicu. Jer ako vi ne znate svoju razinu rizika, onda ne znate koja vrijednost je za vas. Ako se budite noćim i gledate li vam portfelj minus 5%, što može biti svaki dan, da se dogodi, onda dionice definitivno nisu za vas, nego su za vas ETF-ovi. I onda se tu opet između toga nalaze razne imovinske klase koje su u skladu s vašim profilom rizika. A druga stvar je znači taj vremenski horizont, jer jednostavno što je duži vremenski horizont ulaganja, vjerojatnost pozitivnog ishoda se značajno povećava. Evo tako, na primjer, za S&P indeks, kad uzmemo bilo koje 10-godišnje razdoblje,
znači zadnjih 60-70 godina, samo dva puta je se dogodilo u povijesti da je desetogodišnje razdoblje završilo sa minusom, a najveći minus je bio oko 1%. I to je bilo ona najgora dekada na tržištu od 2000. do 2009. Znači, bilo koje druge desetogodišnje razdoblje je završilo sa prilično velikim prinosom. Ako gledamo razdoblja od 15 do 20 godina, uvijek je bio prinos pozitivan. Znači, taj pristup riziku i vremenski period ulaganju su po meni dva najbitnija faktora i njih je potrebno odrediti prije samog procesa sudjelovanja na financijskom tržištu. Taj proces ulaganja je više jedan psihološki proces nego neka tehnika kupnje, prodaje i sličnog, nego kako ćemo se mi odnositi prema onome što se dogodi na financijskom tržištu. Radi se vrlo često o poznavanju sebe i spremnosti zapravo na rizike koje trebamo raditi. Mario, ti imaš dosta analiza vezane uz takve duge cikluse. I šta se događa u takvim ciklusima i na koji način, recimo, se to događalo u proteklim desetljećima kroz ono što si ti analizirao? Dimensional Fund Advisors su radili analizu utjecaja američkih predsjednika na izvedbu Wall Streeta i na kraju došli do užasno jednostavnog zaključka, a to je da politika nema bitnu ulogu, već je sama narav tržišta kapitala, a to je dugoročno pozitivan trend ključan. Svaki investitor bi zapravo u teoriji trebao težiti dugoročnoj izloženosti tržišta kapitala. Ovo je bilo stanje negdje krajem listopada, dakle od početka godine. S&P 500 bilježi mali plus, FTSE 100 je u velikom minusu, kao i CROBEX, dakle druga dva indeksa su katastrofa. U ovoj godini to sve znamo. Dakle, cijelo vrijeme ove godine slušamo o outperformansu američkih dionica nad europskim izdanjima. To još više vrijedi, naravno, za Nasdaq, Snježana je pokazala onom grafikom, tehnološke dionice su još više uzletjele. Ali to je vrlo kratkoročna perspektiva. A nešto dugoročnija perspektiva, ja sam složio tu samo promjenu od 2000. do danas, dakle nepunih 21 godinu. Evo nas sad, CROBEX je u plusu gotovo koliko i S&P 500. FTSE 100 je nigdje. Zbog Brexita i ostalih stvari. Dakle, to je perspektiva o kojoj govorimo, dugoročna perspektiva. Ja ne znam kad je zadnji put, koje godine netko spomenuo CROBEX u nekom pozitivnom kontekstu. Jel, tržište se spominje isključivo u negativnom kontekstu, u kontekstu letargije, nedostatka, bilo kakvih zbivanja, ali eto, na duži rok CROBEX konkurira S&P 500. To je onaj sjajan period koji se događao poslije 2000. godina prije one krize velike. Ovo baš lijepo pokazuje kako zapravo je bitna strategija i bitna je apsolutna dugoročnost u cijelom tom procesu i ono što se zapravo većinom i događa da ljudi budu investicijama na dugi rok. Ne bi se uopće složio da CROBEX može konkurirati S&P-u. Evo ovdje je desetogodišnje razdoblje za CROBEX, S&P i DAX. CROBEX ne može ni u čemu parirati nekoj razvijenijoj zemlji. Ja sam koristio razdoblje od 20 godina. Da, ali to je malo naštimano razdoblje jer smo mi tad nekad i krenuli, jeli? Ovo je isto proizvoljan odabir razdoblja. Nije, hoćemo uzeti razdoblje od 50 godina pa da vidimo kolike su dividende, koliko je tržište likvidnosti, sve ostalo. You're missing the point. Nisam htio reći da CROBEX je prototeža S&P 500. Hoću reći ovisno o razdoblju, duži rok, ono bits, kraći rok. Da, ali kad god uzmemo desetogodišnje razdoblje za S&P je prinos prilično velik. Osim tog jednog, znači od 2000. do 2009. A kad bi uzeli to za CROBEX, mislim da ne bi došli ni blizu tome. I govorim za seriju za S&P na razdoblje od 80 do 100 godina. Evo, to je baš dobar primjer različitih pristupa i strategije, ono čemu pokušavam naglasiti. Znači, ako se uzme duži razdoblje od 20 godina, CROBEX ima jedan svoj period koji ima jako dobar performance, ali ako se uzme neka pojedinačna druga razdoblja, onda naravno da nema. Znači, to je zapravo ono što je ključno u tržištu kapitala, imati svoju strategiju. To je ono što i zapravo hoću naglasiti u svemu tome. Pa bi u tom dijelu htio i pitati Snježanu, oko tih globalnih trendova, kako se tu baš taj nesrazmjer dioničkih indeksa komentira? Ako nam možeš malo bliže približiti te različitosti. Postoji dosta veliki nesrazmjer između
kretanja tih dioničkih indeksa koji bilježe rekordne vrijednosti i nekakve realne ekonomije. U okolnostima krize su mnoge države, kako bi ograničile pad zaposlenosti, donijele fiskalne mjere kojima su potporu gospodarskim subjektima pomogle kroz nekakve naklade za plaće zaposlenima, dok su središnje banke uvele ili pojačale nekakve mjere ekspanzivne politike s čim su djelovale na smanjenje kamatnih stopa kao i na povećanje likvidnosti. Ta ekspanzivna monetarna politika koja bi trebala u stvari povećati nekakve investicije i potrošnju, kad se stavi u ovaj kontekst neizvjesnosti, u principu ne daje baš predobre rezultate. Pogođenost sektora u krizi se poprilično razlikuje od sektora za sektora, pa ću sad ja pokazati prikaz kretanja sektorskih ETF-ova u Americi u 2020. godini. Neki su sektori poput financijskog ili energetskog sektora pogođeni više, na primjer, od industrijskog ili farmaceutike, dok najbolje rezultate, ponavljamo se ko papige, daju kompanije iz tehnološkog sektora. Znači, kad sučelimo ta dva, jedan gubitnički i jedan tehnološki, u ovoj krizi imamo jednu specifičnu situaciju gdje je pandemija značajno smanjila potražnju za energentima i izostankom potražnje je došlo do kraha cijene energenata poput nafte. No, načelno je taj energetski sektor u nemilosti investitora i radi nekakvih globalnih trendova i okretanja prema nekakvim obnovljivim izvorima energije. No, to se ipak neće dogoditi preko noći, tako da vjerojatno jednom kad pandemija prođe uz pokretanje gospodarstava u nekom većem opsegu i uz daljnji rast populacije svjetske i dalje će se vjerojatno stvarati potreba za upotrebom fosilnih goriva, tako da je to vjerojatno nekakav trend koji će se i mijenjati. S druge strane, znači, imamo te kompanije iz tehnološkog sektora, ali da bi samo shvatili o kakvim se to gigantima radi, u S&P-u top 5 tehnoloških dionica koje čine Apple, Microsoft, Amazon, Facebook i Google, u principu vrijede dvostruko više od svih sastavnica britanskog indeksa FTSE 100 i 4 puta više od njemačkog DAX-a. A jedan Apple po market capu je veći od Apple DAX-a. Znači, tu je u principu kvaka kako je tih 5 kompanija toliko uspjelo povući tehnološkog sektora u ovoj krizi. Što se tiče tih nekakvih globalnih trendova, ono što je zanimljivo je da će IT industrija vjerojatno tek u nekakvim sljedećim desetljećima dovesti do tih nekakvih novih inovacija koje će promijeniti svijet, barem glavnina ljudi tako razmišlja. I taj tehnološki napredak u principu započinje promjenom strukture radnih mjesta, što je sad već u velike slučaje. Znači, mi u zadnjih 10 godina imamo puno tih nekakvih novih radnih mjesta. I taj nekakav proces tranzicije iz te tradicionalne ekonomije u digitalnu će se događati, tako da ja vjerujem da ulazimo u jedno novo informacijsko doba gdje će u stvari najvrijednija imovina biti podaci i znanje. Ja bih tu možda malo dodao jedan mali drugi kut gledanja onih konzervativnih investitora, da tako kažem. Da, energetski sektor je jako pao, ali to istovremeno znači da su danas recimo dionice Exxona ili Shell ili nekih drugih kompanija izuzetno povoljne za kupiti, a znamo, barem oni koji su duboko u tom poslu, da te velike naftne kompanije i europske i svjetske, pogotovo američke, su ostale kod stava da će isplaćivati dividende. Pa recimo primjera, danas ako kupujete dionicu Exxona po sadašnjoj tržišnoj cijeni sa isplaćenom dividendom koju je ona najavila i koju će sigurno isplatiti jer su još uvijek dobro i likvidne, će biti prilike prinos na nekakvih skoro 8% na godišnjoj razini. Znači, jedna investicija u takvu kompaniju na toj razini u ovom trenutku je isto jako, jako promišljena investicija, s obzirom da sigurno nafta neće nestati iz opticaja, da pa će prolaskom krize vratit će se veliki dio i prometa i ljudske aktivnosti i avioprometa i tako dalje, i time se može zapravo stvariti i stabilni prihod kroz dividendu, ali i dodatni capital gain. Ja bih možda samo evo za Exxon dodala jednu zanimljivost. Znači, Exxon je prije nekakvih 7 godina u stvari bio najvrijednija američka kompanija, koja je u ovoj godini zabilježila pad cijene veći od 50%. Nakon više od 30 godina će prvi puta poslovati s gubitkom i nakon gotovo 100 godina su izbačeni iz Dow Jones industrijskog indeksa, tako da ih je baš ova godina dobro.
I evo imamo jedno pitanje, koliko je nekakva procjena da naši ljudi trguju inozemstvo, odnosno investitori iz Hrvatske su na inozemnim burzama? Teško je dati procjenu koliko točno, ali po meni premalo, obzirom na nedostatak kvalitetnih imovinskih klasa kod nas i sve ostalo. Znači, ja bih rekao, premalo ljudi investira na strana tržišta, to je između ostalog i što ljudi nisu dodatno educirani. Znači, pretežiti mentalitet koji vlada kod nas je depozit cigla. A svi ovi koji su na depozitu dobro će platiti cijenu toga. Statistička inflacija je negdje tu malo manje od 2%, stvarna inflacija je čak i do 4-5%. Imate jedan zanimljiv pojam koji se zove inflacija zdravstvenog sektora, odnosno koliko raste cijena usluga u zdravstvenom sektoru, tu smo debelo na preko 5%. Znači, oni su svake godine penalizirani sa 5% slabijom kupovnom moći. A na depozitima i tekućim je negdje 300 milijardi kuna. Znači, svake godine Hrvatska u biti osiromaši za 12 do 15 milijardi kuna. Ljudi to nešto što ne bi htjeli, nego iz neznanja i straha. Što se tiče ovih imovinskih klasa, ovdje vidimo vrijednost jednog dolara u razdoblju od 1950. do 2014. Znači, neko razdoblje od 65 godina. Vidimo da je inflacija porasla 10 puta, što je bilo moguće kupiti s jednim dolarom prije 1950. 65 godina kasnije trebalo je puta 10. Jel? Treasury bills, što možemo usporediti s depozitima, su narasli neki 16 puta, američke 10-godišnje obveznice 50 puta, S&P 1100 puta i small caps, odnosno Russell 2000, skoro 4400 puta. Znači, što se tiče imovinskih klasa, manje više ovdje je zastupljeno sve. Tako da dionice su superiorna imovinska klasa, karakterizira ih nešto veća volatilnost od drugih, ali u dugom roku, znači, ne može im se niti jedna druga imovinska klasa približiti. Da, ja to pokušavam isto približiti ljudima i reći da mi zapravo volimo držati svu štednju, što je ok da veći dio i sigurnosti držimo u bankama i štednji, ali jedan manji dio bi sigurno trebao krenuti putem ili investicijskih fondova ili portfelja ili direktnog ulaganja. Jer recimo primjera, ono, mi smatramo da je štednja u našem triple B, da tako kažem, minus strukturi kreditnog B rizika. Po jednoj agenciji, po drugima je double B. Da, ok, ali je B. A ona druga priča je da recimo Apple, koji redovno daje dividendu, koji je već toliko desetljeća prisutan, koji je trenutno najveća kompanija na svijetu i koja ima samo profit veći od ukupnog GDP-a Hrvatske, zapravo je rizična kompanija s aspekta mnogih investitora u Hrvatskoj, a zapravo je AAA kompanija po svim karakteristikama ono izvan svih kategorija kojima ovdje govorimo. Tako da su te perspektive nešto što je zaista bitno ljudima osvješćivati i kroz tu edukaciju. Sam pitanje se nadovezao, ovdje netko je pitao za kriptovalute. Znači, tu trebamo po meni razlučiti dvije stvari. Kriptovalute su jedna stvar, blockchain tehnologija koja će živjeti iduća desetljeća i više je druga stvar. Znači, kriptovalute i blockchain bi ja usporedio kao internet dionice 90-ti što su bile. 99% od internet korporacija je propalo, pobrisano, tako će isto biti s većinom kriptovaluta. One u ovom današnjem obliku jednostavno nemaju neku uporabnu vrijednost, niti mogu zaživiti u ovom obliku u kojem postoje, ali tehnologija koja stoji za njih, to će i dalje živiti, tu vidim budućnost. Ali da će taj današnji papirni novac zamijeniti kriptonovac, to će opet biti pod kontrolom država i centralnih banaka. Jel? Većina ljudi nije aktivna na tržištu kapitala, što zapravo potvrđuje još jedno pitanje koje smo dobili u našem chatu, a to je zašto se zapravo ta aktivnost ne potiče. Ta aktivnost se neće poticati od nikakve strukturne, da tako kažem, institucije u Hrvatskoj. To je dio posla koji treba odraditi Zagrebačka burza zajedno sa ostalim investicijskim kućama. I naravno da je to posao baš pojedinaca. Živimo u kapitalizmu u kojem zapravo ta privatna inicijativa ključna i gdje ljudi trebaju dobiti kvalitetne informacije, a institucije kapitala se moraju izboriti za svoj kredibilitet kroz direktnu komunikaciju, objašnjavanje i edukaciju. Zagrebačka burza upravo to i radi. Pa evo, zanima me
kako vi to na burzi vidite, Melita, što najviše zanima investitore, početnike, koja je ta njihova potreba i kako vi na neki način tu njima uskačete i pomažete? Ima jedno pitanje koje se najčešće pojavi ono, na samom početku seminara, a to je u što se najviše isplati ulagati. Onda, kako je različitih predavača, tako ima i kreativnih odgovora, tipa bio bih sad možda negdje na jahti, da je li sam sebi odgovorim na to pitanje ili recimo regulatorno smo spriječeni davati preporuke na edukaciji. No u svakom slučaju, nit je ideje da ja kao investitor uz, kako je rečeno, rizik, promotrim sve okolnosti sebe i pronađem ono što je meni najbolja investicija. To konkretno znači da smo prepoznali da uz neke osnovne teme da im je potreban i višednevni program i onda u tome učimo zajedno i kako izraditi svoj investicijski plan i koje investicijske pokazatelje pritom uzimati. Djeluje se na investitore da sami traže i dalje odgovore, a i da svi zajedno smo svjesni da je to educiranje jedan dugoročan proces koji kasnije daje rezultate. Ono što je simpatično je da primjerice seminar Totalno osnovi i osnovne tržišta kapitala održan do sada 35 puta, svaki puta naiđe na novu strukturu polaznika i stvarno je zadovoljstvo čekati tu novu strukturu, tako smo vidjeli i pekare, pomorce, poduzetnike, liječnike, glumce, studente, čak i umirovljenike. I to je ono što daje nadu da se pomalo ovo osvještavanje o značaju svog investiranja i povećava. S obzirom na neko iskustvo koje imam 30 godina, moram reći da u početku smo dosta se aktivno angažirali da ljude i educiramo i zapravo im približimo tržište kapitala. S vremenom smo to sveli u neku razumnu mjeru, kao evo što to radi danas izvrsno Ivan, odnosno Burza i neki drugi. Mi smo se fokusirali ipak u FIMI više na to da radimo sa educiranim klijentima, znači oni koji već su shvatili da je to njihova odgovornost i njihov rizik, zato jer to je ključni moment. Znači, ljudi jednostavno trebaju sami shvatiti odgovornost prema svojoj imovini i početi se prema njoj na isti odgovoran način ponašati. To je jedan proces koji traje, ali recimo jako se lijepo vidi, naime u prvoj krizi koja se velikoj dogodila, je 2008. Većina klijenata se je povlačila sa tržišta, u ovoj sadašnjoj zapravo se nisu povukli, nego su još više pojačali svoj dio. S obzirom da, evo, tu govorimo najčešće o tome što je strategija i što je profil, što je ono lijepo Ivan napravio kao nekakav uvod, je bitan zapravo da bi strategija ulaganja trebala biti vezana uz profil osobe i na neki način zapravo su to vezane priče. Pa ne znam kako taj dio o profilu funkcionira u praksi. Je li to znači da neko ko iskazuje izražena verziju prema riziku je onako izgubljen slučaj za dionice zauvijek ili... Pa evo, mogu ja odgovoriti. To mijenja. Ovako, regulativa kaže da se usluga vođenja portfelja mora prilagoditi nekakvoj primjerenosti klijenta. Znači, investicijska društva u praksi imaju upitnike sa nekakvim standardiziranim pitanjima koja nerado daju, jer ono, provjeravamo sve i svašta. I u principu netko ko nije primjer za tu uslugu, mi mu po zakonu ne smijemo pružiti uslugu. Znači radi se intervju. Da, radi se intervju, radi se ono bodovanje i u principu ljudi koji nisu primjereni za uslugu upravljanja portfeljem ne mogu ugovoriti takvu uslugu sa investicijskim društvom. Radi se procjena rizika. Ja samo htio reći da se to vjerojatno mijenja kroz vrijeme. Da, mijenja se, slažem se. Ta tolerancija ili netolerancija sprem riziku nije fiksna, ona je flaks. Njima kategorija, da. Tako je, stvar samopouzdanja. Recimo, imam dosta klijenata koji krenu investirati kroz ETF-ove i tijekom vremena uče o dionicama i lagano se prebacuju i onda kombiniraju jedno i drugo. U čemu je u ovoj priči razlika između ETF-ova i dionica? U riziku. Vi kad kupite jednu dionicu, ona sutra može 50% pasti. I šta ste napravili? Kad kupite S&P, on ne može preko noći pasti 50%. Pa može i ETF? 50%. Aha, indeksni ETF-ovi.
Tako je. Pojašnjenje oko svega toga je bitno zato jer ETF-ovi su nova klasa koja zapravo se veže uz određene ili robe ili vrste imovine, ali može se vezati ili uz indekse, a može se kompletno strukturirati prema nahođenju onog koji ih radi. Tako da, mogu biti sektorski. Pojasnimo. Tako je, da pojasnimo malo za one koji nisu toliko unutra kao vi. Očekuje se uvrštenje ETF-a na Zagrebačku burzu i paralelno je u pripremi edukacija na tu temu, tako da se investitori mogu i znanjem pripremati. U ritmu života FIMA.